Robo-vlakovi. Krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi. Snage udružimo, zatim pojurimo. Posjedujem posebnu moć, duboko u sebi. Hrabrost ja ću skupiti i strah pobjediti. Nema zaustavljanja, najjači smo ti i ja. U pustovinama sad jurimo mi. Robo-vlakovi, upoznat ćemo prostranstva velika. Robo-vlakovi, svi smo spremni, sad je vrijeme za polazak. Robo-vlakovi, krećemo u neotkrivene svjetove. Robo-vlakovi, nepobjedivi i nerazbojni. Robo-vlakovi. Popravak zvonika. Moram se vratiti na tračnice. Hej! Ajme meni, što je s tobom? Ostao si bez energije. Vratimo ga na tračnice. Alf? Alf! Živ si! Alf! Kako si uspio preživjeti? Tako mi je drago što te vidim. To je duga priča. Hej, Alf! Ja sam Patak. Znao sam da ćeš uspjeti. Čekaj, umalo zaboravih. Patku, kako je Kej? Ponovno je na tračnicama i čini se da je potpuno napunjen. Ali još uvijek se ne budi. Motor mu se vjerojatno pregrija od pretjeranog rada i to u punoj snazi. Stvarno? A što ćemo sad? Moramo vratiti Keja odmah u bazu, na popravak motora. Motora? Pa, iskreno, nisam sigurna da će biti isti, čak i nakon popravka. Kej. Ja ću te odvesti kući što prije. Hvala ti, Patku. Ja ću ostati ovdje s Alfom. Pregledat ćemo planinsko područje. Zatvoreno je već jako dugo. Razumijem. A to de! Patku. Kej, jesi li budan? Da, jedva. I usput, tko je bio onaj tip? Misliš na Alfa? Dobro je što ga imamo. Planinsko područje je dugo bilo isključeno, ali Alf je preživio nestanak energije. Jesam li ga upoznao prije? Jadni Kej. Čini se da si i Alfa zaboravio. Alf je odličan za hitne slučajeve. On ostaje smiren i daje najbolje rješenja. On je odličan vlak. Je li me on prije mrzio ili nešto? Ne, zašto bi? Možda izmišljam stvari, ali činilo mi se da je uzrujan zbog toga što me vidi. Nema šanse. Alf to ne bi učinio. Vas dvojica jeste različiti, ali bez obzira na sve, uvijek ste poštovali jedan drugoga. Da, u pravu si, pretjerano razmišljam. %98 motora je oštećeno. Moramo ga popraviti odmah. Čudim se što je planinsko područje još uvijek hladno, čak i nakon što je tunel otvoren. To područje se trebalo stabilizirati nakon što se povezalo s trgom fontane. Je li sve u redu na trgu fontane? Sve je u redu ovdje.
Mislim da bi temperatura tamo mogla biti nestabilna. Onda se moram vratiti i pomoći Seli. Pretpostavljam da je mnogo snijega ondje. Ponesi zalihu soli sa sobom. Naravno, Jeffrey. Alf, Da? tako mi je drago što si dobro. Kako si preživio tako dugo, nakon što je energija isključena? Ne bi vjerovala, Seli. Ali nevjerojatno sam sretan što vas vidim ponovno. Mislio sam da ću zauvijek ostati sam, znaš. Ali više nisi sam. Sad možemo opet biti zajedno kao nekada. S Kejom? Kao nekada? Što nije u redu? Ništa. Ali još uvijek se sjećam dana kada je tunel bio zatvoren. Zbog Kejove tvrdoglavosti. Ali, znaš da Kej tada nije imao izbora. Znam. Hej, Benini, moram se riješiti snijega s tračnica. Imaš li kakvu preporuku? Imam koncentrat slane vode. To je već u tekućem stanju. Savršeno za moje vodene topove. 8 litara, molim. I ovdje smo, Seli. Pitala si me kako sam preživio bez zalihe energije. Da? Pa, evo kako. Što je to? Ovaj ovdje je od vratara Mihaela. On mi je prvi dao svoj motor. Rekao je da bi bio gubitak trošiti energiju samo da ostanemo budni. Ovo je izvanredna situacija. Ne znamo kad će se vrata tunela ponovo otvoriti. Pa, trebali bismo dati sve svoje motore Alfu da može odraditi posao. On nam je jedina nada. Ali Mihaele, ako to učiniš, vaši motori se mogu isključiti zauvijek. To će biti kraj. I to će biti kraj za sve. Neću žrtvovati živote svojih prijatelja da živim sam. Alf, ti si naš vođa. Moraš ostati živ i nastaviti dalje. Neizmjerno nam je žao što moraš preuzeti tolike terete. Ovaj je od Franca iz kampa. On je pripremao moje alate sve do trenutka dok mi nije dao svoj motor. Pa... I ovaj, šumskog čuvara, Rusoa. On je volio razgovarati sa svojim posjetiteljima. Odličan je prijatelj. Ovaj je od Heinricha iz tvornice sira. Bojao se da će se sav sir pokvariti ako izvadi svoj motor. Zamolio me da se pobrinem za sir i obećao sam da hoću. Molim te, brini se za moj sir. Provjeravao sam motore svojih prijatelja svaki dan. Uvijek u brizi da se ne bi isključili. I nadao sam se da će vlakovi s trga Fontane doći i spasiti nas iz ovog mjesta. Ali uopće nisam bio tužan, jer su moji prijatelji bili sa mnom u srcu. I ja sam se trudio držati sve pod kontrolom. Kako ću ikada oprostiti Keju što je učinio mojim prijateljima? Reci mi kako, Seli! Žao mi je. Stvarno nisam htio vikati. Moramo se usredotočiti na stabiliziranje temperature. Odlično, stigao sam na vrijeme. Ovaj zvonik upravlja cijelim područjem. Prima energiju s tračnica i održava temperaturu. Misliš li da je to problem? Moguće da je. Budući da je tunel bio zatvoren sve do sad, ovo mi je prva prilika da ga pregledam. Znate li možda kako pregledati zvonik? Moram ući u zvonik da mogu upotrijebiti Bekinu skenersku zraku. A dotad ne mogu učiniti mnogo. Pa, hajdemo vidjeti. Ne može biti tako teško. Patku, možeš li riješiti snijeg koji je naguran na vrata zvonika? Naravno, upravo zato sam i donio slanu vodu. Oba! Tada! Sol otapa snijeg.
Pazite, slijedite me. Trebamo novi dio. Da. Ja ću ga dobaviti. Hej, društvo, donio sam novi dio. Odlično, Alf. Sad samo moram povući ručicu. Čini se da zvonik ponovno radi. Sad kad sat radi, temperatura raste. Hvala ti, Sally. Patku. Mislim da porast temperature uzrokuje lavinu. To nije dobro. Izgleda vrlo opasno, društvo. Trebali smo ovo predvidjeti. Što da učinimo? Ako ne reagiramo brzo, pogodit će zvonik. Znam kako ovo zaustaviti. Kućeš. Mislim da je izvršeno. Moram izgraditi branu. Ako ne zaustavimo lavinu, planinsko područje će biti uništeno. U nevolji smo. Kad bi barem te bio ovdje.